Kada živimo u najnekonkurentnijoj zemlji, onda narodna priča uopće ne iznenađuje. A onima koji najavljuju ekonomske reforme u državi, ona treba da bude opomena. Livno, Livnjaci nazivaju gradom duhova. U našoj državi već godinama političke stranke uspješno osvajaju vlast pričom o ugrožavanju i strahu jednih od drugih. Srbi strahuju od Hrvata i Bošnjaka, Hrvati od Srba i Bošnjaka, Bošnjaci od Srba i Hrvata, ostale niko ne spominje. Svi su navodno ugroženi, ali od onih drugih, a zapravo su ugroženi najviše od svojih. I Livno, da ne bude zabune, nije jedinstven slučaj. Vlast u Livnu čine uglavnom i samo predstavnici hrvatskih stranaka. Livno je grad u kojem žive uglavnom Hrvati, kojih je sve manje. Ana Buntić. Iseljavanje iz Livna događalo se i godinama unazad. No proteklih nekoliko godina sve veći broj građana napušta Livno, odlazeći najčešće u Njemačku trbuhom za kruhom. U općini smo pitali za statistiku o broju obitelji koje su napustile Livno, no kazali su da statistike nema. I dok se o brojkama šuti, ulice Livna postaju sve više puste. Objekti se zatvaraju, obiteljski koferi se pakuju, kuće se prodaju. U Livnu se samo govori o potrazi za boljim životom van granica BiH. 25-godišnji Slavko, inženjer i elektrotehnike. Za nekoliko dana s obitelji će napustiti Livno. Posao u Njemačkoj već ga čeka. Mi smo za vrijeme rata bili u Njemačkoj, otac se ostao u Njemačkoj, mi smo se vratili i sad se opet vraćamo. Koliko dugo ste ovdje živjeli? Pa završio sam osnovnu školu, srednju školu, studirao u Splitu i sad u Njemačkoj. Što ćete tamo raditi? Što očekujete od Njemačke? Inženjer elektrotehnike. Kakva su vaše očekivanja od Njemačke? Dobro. Livno napušta i 22-godišnja Anđelka, koja će također put Njemačke. Budućnosti u Livnu, kaže, nema. Dan sam bila i bolje je u svakom slučaju nego tu. Gdje ste bili? U Dortmundu. Na koji period ste tamo otišli? Što ste radili? 3 mjeseca, restoran. Hoćete li se opet tamo vratiti? Mislim da da. Ako ne Dortmund, neki drugi grad. Brzo, mjesec, dva. Brojke odlasku ljudi se kriju. Posljednji podatak govori da je samo u siječnju 60 obitelji napustilo Livno. Zahvaljujući hrvatskoj putovnici, odlazak ali i pronalazak posla u EU ide lakše. No posljedice za Livno ostaju katastrofalne. Mnogo prijatelja mojih je otišlo, napustilo. I sad sam ostao sa pojedincima s kojima se družim u svom gradu. Žalosno je to da ja moram na internetu tražiti prijateljstvo i tako, jer jednostavno ovdje sva moja generacija napustila ovo. Čujem komentare da ljudi govore da ono isto grad duhova. Nažalost, kažem koliko je prije ljudi, koliko je vrvilo grad sa mladeži i sa generalno sa stanovništvom, da je sad došlo do toga da su čak neke sredine kojima smo se mi, ajmo reći, rugali koliko su male, da sad postale skoro pa veće nego mi. Ovdje se sad svi spremaju otići, jer više nemate više djece u školi. Profesori i nastavnici su selice, ostaće bez posla. Policija nema šta više raditi, nema se ko više napiti, nema šta raditi više. A ona, nažalost, ona evo proširiva svoje kapacitete, dalje upošljava unutra na budžetu. Tako da ove ugostiteljske objekte, pogledajte, sve je prazno, nema više niko. Broj djece koja se upisuju u škole u proteklih 5 godina je u opadanju. U prošloj godini broj umrlih dvostruko je bio veći od broja rođenih. 352 naprema 170. Smanjen je i broj sklopljenih brakova. Zbog ovakve situacije, ali i sve većeg napuštanja Livna, zabrinuta je i crkva. Samo iz župe svih svetih u središtu grada otišlo je 250 osoba u prošloj godini. Trenutno vlada trend odlaska, pa ljudi odlaze i bez razmišljanja, ističe Fravinko Sičaja. Ovo što se događa, što ljudi odlaze odavde, ljudi imaju pravo, svaki ima pravo birati. Ima vjerojatno razumnih odlazaka, odlazaka iz potrebe, a ja mislim da ima odlazaka koji nisu baš potrebni. Evo, kako opravdati odlazak ljudi koji su imali ovdje zaposlenje? I muž i žena imali su zaposlenje, ostavljaju posao i odlaze negdje u nepoznato. Uz lošu ekonomsku i političku situaciju ima i nešto dublje, kaže Frasičaja. Malo se rađa. To je jedan problem veliki koji će se pokazati kao veliki problem možda za 20-30 godina. Krivci za trenutno stanje u Livnu su bivše i sadašnje vlasti koje nikada nisu ulagale u privredu, ističe Sučić. Dodaje da Livno ima ogroman kapacitet, ali ga vlasti ne prepoznaju. Krive su bivše vlasti i sadašnje vlasti koje su nisu imali investicija. Investicije su bile pogrešne. Evo pogledajte ovaj trg.
lijep, fin investicija, ali nijedno radno mjesto nije donijela. Samo smo imali šminkali grad, a nismo razvijali gospodarske zone i ostalo jednostavno. Ovaj tunel se danas osvećiva. Oni koji se bave poljoprivredom još nekako uspijevaju preživjeti. Pazar nije dan. Poljoprivrednici su došli prodati svoje proizvode. Mlijeko, voće, povrće, med. Među sobom razgovaraju kako preživjeti dan, tjedan, mjesec. I na pijaci se govori o odlasku iz Livna. Nema kuda. Možda bi otišao kad imam. Gdje biste otišli? Jeste li pokušali? Nismo. Živimo od poljoprivrede. Može li se od toga živjeti? A može, ali teško. Jedini svijetli primjer privrede jeste mljekara Livno. Sir proizvode isključivo od domaćeg mlijeka. Početkom godine mljekara je zaposlila i troje mladih visokoobrazovanih ljudi iz Livna. Proizvodni pogoni koji su bili u Livnu, a bilo ih je mnogo, tisuće ljudi je radilo, to je propalo, to je se ugasilo, ostalo je nas par firmi koji radimo, međutim mi smo kap u moru prema onome što se od nas traži. Mi imamo 43 stalno zaposlenih, kada bude sezona, znači od potrebe uzmemo i nešto sezonaca, a pored njih mi radimo negdje sa 700 kooperanata, tako da u biti oni su i isto radnici mljekari, jer isto tako svaki mjesec zarađivaju i dobivaju novac za ono što su radili. Jedini stabilizirajući faktor u Livnu je mljekara, no i povećanje proizvodnje od 100% ne može doprinijeti otvaranju velikog broja radnih mjesta, ističe direktor. Lokalne i državne vlasti ne čine gotovo ništa kako bi odljev stanovništva iz Livna, ali i cijele BiH zaustavili. Jedini spas su investicije koje će omogućiti otvaranje novih radnih mjesta.